Dragi učeniče, dobrodošao na virtualni sat hrvatskog jezika u nastavi na daljinu. Naša je današnja tema vijest. Kako napisati dobru vijest? Koje su najčešće pogreške u pisanju vijesti? Što je fotovijest? Na ta i na mnoga druga pitanja odgovor će ti dati virtualna učiteljica Anita, koja je danas s tobom. Pribor koji ti je potreban za rad s bilježnicom uloka i udžbenik jezika. Vraćamo se ponovno na isticanje našeg današnjeg zajedničkog cilja. Obradit ćemo vijest. Vijest nazivaju kraljicom novinarstva. Zašto? Ona je ishodište i osnova svake druge novinarske vrste. Bez obzira u kojoj se novinarskoj vrsti izražavaš, uvijek ćeš odgovoriti na 5 temeljnih pitanja na koja odgovara vijest. Za vijest kažu da je jednostavna koliko i teška. Jednostavna je za čitanje, a vrlo je teška za pisanje. Njezino je definiranje teško koliko i nepotpuno. Kažu da definicija vijesti ima vjerojatno onoliko koliko ima i ljudi koji je pokušavaju definirati. Važno je reći da prvo treba pronaći i prepoznati zanimljiv i pisanja vrijedan događaj, pa ga potom i opisati tako da ga čitamo bez upitnika nad glavom. Dakle, da nam je sve jasno i da imamo odgovore na sva važna pitanja koja su u izravnoj vezi s opće poznatim novinarskim pravilom 5 pitanja, koje je kompletno tek kad mu se doda i 6. pitanje. No, o tome ćemo malo poslije. Naš rad odvijat će se danas u 3 koraka. U prvome dijelu ponovit ćemo i povezati one sadržaje koje možda već znaš o vijesti. Zatim ćemo naučiti vijest i ponovit ćemo sadržaje koje smo naučili. Pa krenimo redom. U prvom koraku ponovi i poveži, tvoj zadatak je odgovoriti na pitanje. Pratiš li informativni program, čitaš li vijesti u novinama? Možda će tvoj odgovor biti jednostavan. Ne. Međutim, ti si svakodnevno izložen medijskim sadržajima i pouzdano vijesti dolaze do tebe. Pronaći ćeš i pročitati jednu vijest. Na naslovnicama koje su istaknute pred tobom, prezentirane su 2 vijesti koje su u posljednja 2 mjeseca najaktualnije. Prva je vijest o koronavirusu, a druga je vijest o potresu u Zagrebu. Ti ne moraš tražiti vijesti ovoga sadržaja, nego možeš pročitati bilo koju vijest koja te zanima. Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Nakon što si pročitao vijest, došli smo i do drugog koraka u kojem trebaš naučiti što je vijest, kako nastaje proširena vijest, koja su obilježja vijesti, koje su najčešće pogreške u pisanju vijesti, što je fotovijest, te kako ćeš prepoznati lažne vijesti. Ovo su pitanja na koja uvjetno tražimo odgovore i učimo o vijesti. Da bi mogao pratiti izlaganje, otvori udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu vijest i upoznaj se s tekstom. Pronađi naslov, podnaslov, pregledaj pomoćni vizualni sadržaj, ako ima koja fotografija, tablica, ilustracija, sve ono što će ti pomoći u boljem razumijevanju sadržaja koje učiš o vijesti. Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Nakon što si pregledao udžbeničku jedinicu, dolazimo do našeg prvog pitanja. Što je vijest? Vijest uvijek izvještava o nekom događaju. Pred tobom je nadnaslov i naslov jedne vijesti na temelju koje već možeš unaprijed zaključiti što je sadržaj te vijesti.
Ako je nadnaslov zatvaraju se škole, vrtići i fakulteti u Istri, a naslov koronavirus proglašen globalnom pandemijom, jasno je što je sadržaj te vijesti. Vijest bi bila kratka novinarska vrsta koja sadrži istinite, jasne i pravodobne podatke o nekom događaju. Vijest odgovara na 5 pitanja. To su pitanja tko, što, kada, gdje i zašto. Ali ako se proširuju odgovori na pitanja zašto i doda se pitanje kako, onda dobijemo proširenu vijest. I to ću ti pokazati kasnije na primjeru. Vijesti se, uvjetno rečeno, u teoriji novinarstva dijele na tvrde i meke vijesti. Tvrde vijesti su najčešće najvažnije za svijet, za zemlju, obuhvaćaju mnogo ljudi i zaslužuju prekid emisije i trenutačno objavljivanje. Tvrde su uglavnom vijesti koje se bave događajima koji su se zbili tijekom ciklusa vijesti, to jest unutar 24 sata otkako su novine tiskane. Druge, takozvane meke vijesti, odnose se na one sadržaje koji će biti zanimljivi i korisni čitateljima i koje je vrijedno znati. Odabrali smo 3 primjera vijesti. Za tvrdu vijest odabrali smo temu koronavirusa, ali i naslovnicu Jutarnjeg lista s naslovom Vatreni u Moskvi, Hrvatska u zanosu, koja je izašla dan prije finala u kojem je Hrvatska nogometna reprezentacija igrala utakmicu života. Za meku vijest odabrali smo 12 hrvatskih genijalaca na vrhu svijeta, odnosno prvu priču kako je Ruđer Bošković ostao neostvareni ideal suvremene znanosti. Ova meka vijest je sadržaj koji je zanimljiv i koristan čitateljima, vrijedno ga je znati, ali nema težinu kao prve 2 vijesti zbog kojih bismo zaustavili program i trenutačno ih emitirali. I dolazimo do strukture vijesti. Spomenula sam da vijest odgovara na 5 osnovnih pitanja. Uzet ćemo primjer jedne vijesti i prikazat ćemo ju kroz ta pitanja. Ako postavimo pitanje tko je sudjelovao u događaju, Borna S, učenik 7. razreda osnovne škole Marina Držića. Što se dogodilo Borni? Pao je. Gdje se to dogodilo? Niza školske stube, dakle u školi. A zašto je pao? Jer mu je prijatelj Marko G iz Afrikancije, a možda i da mu se osveti, podmetnuo nogu i gurnuo ga. Kada se to dogodilo? Dogodilo se to jučer u gužvi pod velikim odmorom i trci u redu za užinu. Pitanja koja vidiš pred sobom ne moraju ići ovim redoslijedom kako su ovdje nabrojana. O onome tko piše vijest, ali i o važnosti svakog odgovora na pojedino pitanje ovisi na kojem će mjestu biti odgovor. Spomenuli smo ovih 5 pitanja. Ako krenemo u produbljivanje odgovora na pitanje zašto i dodamo pitanje kako, dobit ćemo proširenu vijest. Znači, kako se sve skupa to dogodilo? U padu se dječak uhvatio za akvarij s ribicama, srušio ga i razbio, ali se nije teže ozlijedio. Iako se činilo bezazlenom dječjom igrom, u razgovoru s učenicima saznali smo da je Marko već duže vremena ljut na Bornu, jer se sve više druži s Ivanom, Markovom velikom simpatijom. I odgovor na pitanje zašto. Ljubomora je dostigla vrhunac to jutro kad je Ivana dopustila Borni da prepiše njezinu zadaću iz matematike, a Marku nije. Nakupljeni bijes završio je osvetom, a Marko i Borna na razgovoru kod razrednice. Štetu za akvarij podmirit će Marko, iako ga je Borna razbio. Pogledajmo sada još jedanputa strukturu vijesti i proširene vijesti.
Kada govorimo o vijesti kao kratkoj novinarskoj vrsti, koja sadrži istinite, jasne i pravodobne podatke o nekom događaju, tada govorimo i o 5 pitanja. Tko, što, gdje, kada i zašto. Ako produbljujemo odgovore na pitanja zašto i dodajemo pitanje kako, tada je riječ o proširenoj vijesti. Znači, proširena vijest nastaje dopunjavanjem osnovne vijesti odgovorima na pitanja kako i zašto. Došli smo do pitanja koja su obilježja vijesti. Kad je posrijedi zanimljivost informacije, najslikovitiji je primjer već otrcana rečenica: nije vijest kad pas ugrize čovjeka, vijest je kad čovjek ugrize psa. Međutim, ne dajte se zavarati. Novine će pisati svaki put kad pas opasno ugrozi čovjeka, osobito dijete, ali će čekati, vrebati i veseliti se neočekivanu i nevjerojatnu događaju poput ovoga: čovjek je ugrizao psa. Tu se mora biti na oprezu. Najgore što se novinaru može dogoditi jest da u moru informacija i događaja ne prepozna onu informaciju koja je po svemu drukčija, koja je doista prava vijest. U tome leži zanimljivost. Svaka vijest mora biti potpuno jasna. Čitatelj poruku treba shvatiti brzo i lako. Ako se on zaustavlja, ako se ponovno vraća na čitanje, ako jednu te istu vijest čita nekoliko puta, tada ne možemo govoriti da je ta vijest jasna. Isto tako, kada pišemo vijest, trebamo upotrebljavati razumljive i poznate riječi. U tome leži jednostavnost. Dobar ritam postići ćemo izmjenjivanjem dugih i kratkih rečenica. Najčešće pogreške u pisanju vijesti, budući da je ona kratka novinarska vrsta, jest ta da započnemo pisati vijest, a onda se jedna rečenica produži i u njoj odgovorimo na sva pitanja koja obuhvaća vijest. Normalno je da ta predugačka rečenica neće biti jasna, da neće imati dobar ritam i da neće imati potrebnu jezgrovitost i jednostavnost. Jezgrovitost se odnosi na to da odbacimo sve suvišne informacije i da ciljamo ravno u glavu, kako novinari kažu, da s malo riječi i malo redaka kažemo mnogo, odnosno sve. Objektivnost u pisanju vijesti znači točno izvijestiti bez zauzimanja strana. Novinari su u situaciji kada prenose neku određenu vijest čuti više strana priče. Dužni su prenijeti sve strane priče i nikako događaj ne prikazati jednostrano. Isto tako, jedno od važnih obilježja vijesti je i njezina aktualnost. Stara vijest nikog ne zanima. Ako objavimo za 5 dana nešto što se dogodilo prije 5 dana i ako su svi mediji već objavili vijest o tome, a mi ju tek onda objavimo, naravno da ona neće biti zanimljiva čitateljima. Došli smo do pitanja koje su najčešće pogreške u pisanju vijesti. Sad ćemo se ponovno očitovati na onu vijest koju smo uzeli kao primjer i prema njoj ćemo oblikovati koje su se pogreške mogle dogoditi u pisanju te vijesti. Znači, ako smo krenuli s nekim općenitim uvodom i rečenicom svaki se dan u svijetu i u školama zbivaju različite nezgode, ta nam rečenica uopće nije potrebna. Znači, ne treba nam općeniti uvod. Krećemo odmah, novinarskim žargonom rečeno, u glavu. Kao da prepričavaš prijatelju događaj koji se dogodio. Jedna od pogrešaka u pisanju vijesti jest počinjanje vijesti datumom.
Nikako ne smijemo započeti pisati vijest ovako. 27.11.2020. godine dogodila se nezgoda u školi. Ako i moramo započeti datumom, onda je dobro da se taj datum napiše slovima, ali počinjanje vijesti datumom treba izbjegavati. Kada mladi novinari pišu vijest, onda se vrlo često dogodi da se obrate čitateljima i da pozovu čitatelje na čitanje njihove vijesti. Na primjer, dragi čitatelji, pročitajte našu najnoviju vijest. To nije dobar način, budući da je vijest kratka, objektivna, izravna novinarska vrsta, obraćanje i pozivanje na čitanje nije potrebno. Pogreška je ako izvjestitelj, odnosno novinar, sebe stavi u prvi plan. Na primjer, moja malenkost upoznat će vas s jučerašnjim događajem. Ili, ako smo nepotrebno subjektivni, na primjer, bio je tmuran, neveseo dan koji je slutio na zlo. Ova rečenica je prazna i ne donosi nikakvu obavijest. Subjektivna je i ostavlja dojam nedorečenosti. Kada napišemo našu vijest, došli smo i do opreme teksta. O opremi teksta već ponešto znaš. Budući da je vijest kratka novinarska vrsta, ona će najčešće imati nadnaslov i naslov, eventualno podnaslov, ali neće imati ostalu opremu teksta poput međunaslova, dugog podnaslova, ali će imati fotografiju koju je potrebno potpisati. Isto tako potrebno je potpisati autora vijesti. Kako to izgleda na ovom primjeru? Nadnaslov vijesti glasi: Italija izolirala gradove, odgođen karneval u Veneciji. Naslov: Koronavirus pred vratima Hrvatske. Podnaslov: Pripremaju se posebne mjere. Oprema teksta potrebna je da se istaknu važne pojedinosti sadržaja vijesti kako bi površni čitatelji već u čitanju nadnaslova, naslova i podnaslova znali o čemu je riječ. Zato je oprema teksta izuzetno važna, jer o opremi teksta ovisi hoće li čitatelj dalje čitati vijest ili neće. I došli smo do foto vijesti. Foto vijest je vrlo popularna u posljednje vrijeme, a to je kratak tekst koji je popraćen fotografijom koja snažnije od samoga teksta prenosi informacije o kakvom događaju. Pogledaj primjer ove foto vijesti. Naslov: Najljepše uređeni balkon i okućnica Kravarskog. Znači, riječ je o okućnici, o balkonu, i kada pročitamo ovakav naslov, onda očekujemo svakako vidjeti fotografiju okućnice i balkona koji je najljepši u Kravarskom. Zato je ovdje u ovome slučaju fotografija važnija od teksta. Lažne vijesti. Kako ćeš prepoznati lažne vijesti? Ovdje je primjer jedne lažne vijesti. Naslov glasi ovako: Dan prije vjenčanja dobila na lotu pa doživjela šok na prvu godišnjicu braka. Znači, u vijesti se prenosi jedan događaj u kojem je jedna Amerikanka osvojila nekoliko dana prije vjenčanja $50,000, a zatim je na prvu godišnjicu braka ponovno osvojila neki iznos i navodi se kako je taj iznos potrošila prvi put, a kako će ga potrošiti drugi put. Već na prvi pogled doima se da je ova vijest lažna. No kako ćemo ju prepoznati? Trebamo razmisliti o izvoru. Trebamo provjeriti tko je autor vijesti. Zatim trebamo provjeriti datum objave vijesti. Osvijestiti svoje stavove, odnosno zapitati se kako ta vijest utječe na moje osjećaje.
Koje osjećaje izaziva u meni? Trebamo procijeniti je li vijest možda šala i na kraju, ako imamo mogućnost, trebamo pitati stručnjake o temi koju prenosi vijest, ako su nam ti stručnjaci dostupni. O lažnim vijestima više ćeš promišljati u kulturi i medijima, odnosno kada budeš radio na svojoj medijskoj pismenosti. I došli smo do kraja naše današnje udžbeničke jedinice vijest, pa ćeš sada kratko ponoviti i odgovoriti na pitanja koja smo postavili u rubrici Nauči. Znači, tvoj je zadatak odgovoriti što je vijest, kako nastaje proširena vijest, koja su obilježja vijesti, koje su najčešće pogreške u pisanju vijesti, što je fotovijest i kako ćeš prepoznati lažne vijesti. Za kraj sam ti pripremila i jedan zadatak. Trebaš napisati vijest o trenutačno najaktualnijem događaju. To ne mora biti koronavirus. Prvo trebaš prepoznati koji je to događaj. Zatim trebaš napisati vijest. Trebaš pregledati udovoljava li vijest svim istaknutim obilježjima o kojima smo učili. Zatim trebaš pregledati jesi li načinio neku od najčešćih pogrešaka u pisanju vijesti i trebaš ispraviti pravopisne i gramatičke pogreške. Vijest ćeš poslati učiteljici na dogovoreno virtualno mjesto. Sretno u pisanju vijesti. Dragi učeniče, nadam se da je ovo naše druženje bilo ugodno i da nije bilo preteško. Do nekog novog virtualnog sata mašem ti na poziv.